Danas ljudi rijetko rade ono za što su se školovali i ne pronalaze posao u struci i ono što im je zanimanje. Jesi li zaposlen? Da. Radiš li posao u struci? Ne. Što radiš, a za što si završio? Pa radim u autoindustriji, a završio sam sa bravara. Tomislav na svu sreću voli ono što trenutno radi. Pa je li ti možda žao što ne radiš posao u struci ili si zadovoljan sa ovim što radiš? Pa zadovoljan sam. Prezadovoljan. Svoju djecu poženio povodu, ja sad radim za sebe, za svoju baku i to je to. Radite li posao u struci? Radio jesam, ali više ne radim. Jeste li bili zadovoljni zbog toga što radite, s obzirom da danas nije česta situacija da ljudi to rade? Pa da budem iskren, dok sam radio, znao sam šta radim. Sad kad ne radim, ne znam šta radim. Dok neki ili su bili spriječeni ili nisu imali priliku raditi u struci. Radite li posao u struci? Ne. Da li radim u struci? Pa ne mogu kad su me umirovili sa 26 godina, kako da radim u struci? Završio sam za kave vozača. Ali eto, to niste na kraju radili. Je li vam žao zbog toga? Pa, i je u neku ruku, da. Prema informacijama portala Moj posao za posljednjih 11 mjeseci, omjer slobodnih mjesta i oglašavanja jest 1:3. U tom periodu obavljeno negdje malo više od 30.000 oglasa za posao. Sad uz napomenu da je u oglasu primjerice moguće označiti da se traži više izvršitelja, tako da je broj slobodnih radnih mjesta zapravo značajno veći od broja oglasa. Kada taj broj usporedimo sa istim razdobljem prošle godine, dakle 11 mjeseci, vidimo da je to 34% više objavljenih oglasa u ovoj godini u odnosu na prošlu. Od ukupnog broja oglašivača tražilo se 50% osoba sa srednjom stručnom spremom, u 30% oglasa tražila se visoka stručna sprema, u 20% tražili su se magistri struke, dok su prvostupnici bili traženi 15%. Iskustvo se radno tražilo u 2016. u prosjeku u skoro polovicu objavljenih oglasa i to u prosjeku 2 godine i 5 mjeseci, a u 30 oglasa tražilo se poznavanje rada na računalu, dok je poznavanje barem jednog stranog jezika, većinom engleskog jezika, traženo u 45% oglasa. Pozitivno je to što se prema istraživanju nudilo više poslova za stalni radni odnos. U 60% oglasa zapošljavala se osobu na neodređeno, a u 53% oglasa radilo se o zapošljavanju na određeno vrijeme. Opet kažem, u oglasima je moguće naznačiti i jednu i drugu vrstu zaposlenja. Prema rezultatima portala Moj posao do kraja mjeseca studenog najtraženiji djelatnici bili su konobari. Od oglasa u kojima je bilo naznačeno da se traže kandidati sa srednjom stručnom spremom, dakle sa srednjom stručnom spremom, najviše se tražili konobari, odnosno barmeni, prodavači različitih profila, kuhari, vozači i prodajni predstavnici. Od oglasa kojima je naznačeno da se traže osobe sa visokom stručnom spremom, najviše se tražili programeri, osnovnoškolski učitelji, srednjoškolski profesori, računovođe i knjigovođe. Krajem studenog 2016. godine u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje registrirano je 9827 nezaposlenih osoba na području područnog ureda Slavonski Brod, što je za 0,8% manje nego mjesec prije, odnosno 20% manje nego u istom mjesecu prošle godine. No jedno su statistički podaci, a drugo stvarno stanje na tržištu rada, što i podaci ovog istraživanja portala Moj posao i pokazuju.